Ovo je kuća časti sestara u središtu Bugojna. Komunisti su je 47. oduzeli katoličkoj crkvi, a poslije domovinskog rata, unatoč brojnim pokušajima, nikada nije vraćena vlasniku. A trebala je Hrvatima Bugojna za školu kao kruh nasušni, da po drugi put ne odlaze iz svoga grada, a otišli su. Pa to je nešto što je vjerojatno i dovelo do ovoga raskola i te nedovoljne suradnje između SDA i HDZ-a. Postoji zgrada časnih sestara koje su nasljednice časne sestre i mi tražimo povrat te zgrade. Međutim, Bugojanska SDA to stopira i ne želi dozvoliti da se ta zgrada vrati časnim sestrama ili župi Bugojno, župi Kandija, bilo koje župi u vlasništvo, pa da mi obnovimo te prostorije i da imamo školsku zgradu. Najnoviji primjer nerazumijevanja ili nedovoljne suradnje, kako kaže Zelić, je usvajanje proračuna općine Bugojno, koji je uvećan za 2 milijuna i 245 maraka. Hrvatski vijećnici su tražili da u tomu povećanju budu prepoznate i potrebe hrvatskog naroda. Pa mi smo dogovorili partnersku suradnju sa Bugojanskom SDA i sa njima imamo većinu. I do sada smo mi uspijevali dogovoriti evo sve ono što je trebalo da se provede kroz općinsko vijeće, međutim, kao što ste vidjeli i čuli na zadnjoj sjednici, taj se dogovor nije proveo onako kako je trebalo. A kako je trebalo? Pa trebalo je da se prihvate naši amandmani, odnosno da budu uvršteni u dodatni dio proračuna, jer općinski proračun je u odnosu na nacrt proračuna povećan za 2 milijuna i 200 tisuća konvertibilnih maraka. I po dogovoru, međusobnom dogovoru, trebali smo uvrstiti naše projekte. Međutim, nijedan taj naš projekat po dodatnim tim sredstvima nije prepoznat i nismo dobili ni marku potpore. Ajdemo to recimo na primjeru Framice vrtića. Koliko se za njega izdvaja do sada godišnje i koliko ste vi tražili da u ovom dodatnom dijelu proračuna se još izdvoji? Pa dječji vrtić Framice godišnje dobiva 40 tisuća maraka i s obzirom da je toliko bilo uvećanje proračuna, dječji vrtić je tražio uvećanje na 70 tisuća konvertibilnih maraka, znači za 30. Evo, ni to nije prepoznato, znamo da su cijene otišle, da je sve poskupjelo i da je za njihov opstanak bilo nužno ovo povećanje. Postoji li kakva mogućnost da se to naknadno uradi? Pa postoji mogućnost, ako bi u narednom periodu dogovarali, može se napraviti i rebalans proračuna i svi ovi projekti i infrastrukturni i potpora kulturnim institucijama i sve ono što smo mi naveli u našim zahtjevima, normalno da se može rebalansom dotjerati i vratiti na neku zavidnu, evo, na neku suradnju kojom ćemo mi biti zadovoljni. Kakve su mogućnosti za to, teško je pretpostaviti, jer dugogodišnji načelnik općine Hasan Ajkunić na novinarske upite odgovara otprilike ovako. Opet ću kazati, znači, sve što je donošeno u nacrtu, ni jedna stavka se nije umanjila, jednostavno samo forma nacrta koja je donošena, znači zajedničkim, od forme nacrta do forme prijedloga, znači možete vidjeti, i evo ja kao načelnik govorim, svi projekti, bez obzira s koje strane dolaze, da li od pozicije, da li od pojedinih javnih ustanova, da li od javnih preduzeća, od mjesnih zajednica, bit će popraćeni od strane općine Bugojne i općinskog budžeta. I ja ovdje pozivam, znači, da možda je izborna godina, da ne trebamo ići u tom pravcu. Ja vjerujem da konkretno neko treba kazati koji to projekat nije popraćen od strane općine Bugojne i općinskog vijeća. Propraćeni jesu, ali ne izbliza dovoljno i ravnopravno, reći će drugi hrvatski vijećnik u općinskom vijeću. Zato apelira na više razine vlasti da im se pomogne u stvaranju boljih uvjeta za dostojanstvenije življenje Hrvata u tomu dijelu središnje Bosne. I zato šaljem poruku ovdje iz Bugojna da pokažemo to hrvatsko zajedništvo i da vidimo i da pokažemo da nismo zaboravljeni, ma gdje god bili u Bosni i Hercegovini. Koliko se uopće u Bugojnu uvažava institucija općinskog vijeća, a napose potrebe hrvatskih povratnika, a trenutačno ih je 2.500, najbolje svjedoči činjenica kako su u 23. godini održane samo 3 sjednice toga tijela.